Kad biješ, dođi sutra. Da, ja ću sam jednu da probam. Što je fin. Čekaj da čo prvo jede. Da, sam još jednu da probam. Uvijede. No što je fino, daj još jednu komadića. Što jede. E, aj, ježnu je gotova. Uvijel ga jede, čovječe. E, još jedna i nešta više. Što slatko jede. Evo još, zeru i gotova. Još ga može pojesti. Još što je dobro, još jednu. Što ga jede, čovječe. Daj, bježi odavde. Vidjeli ste, samo sam mrvicu okusio tog istarskog pršta i mogu vam reći da nikad više neću ići na rafting ni kockat, samo ću se ubijat od istarskog pršta, a ne nešto bez veze.